A što se tiče izbora i tih lažnih skupova, sutra će se i Tuđmanu dogoditi da će neko sazvat skup i njega će delegitimirati kao što si ti probao mene u ime HDZ-a napraviti. Bez Jurice Malčića nikad se ne bi mogao predstavljati u ime HSP-a, ni ti, ni doktor Kandare, ni bilo ko drugi. I neće li se zaustaviti ova sramota zbog pravne države, bit će još veće zlo u Hrvatskoj. Onda će se instalirati u svakoj stranci vodstvo kako hoće trenutni režim na vlasti. I ne možeš ti ni bilo ko sazivati ilegalne skupove u Hrvatskoj i proglašavati ih legitimnim, jer ne mogu ni biti legitimni ako ih nije Ministarstvo uprave potvrdilo kao legitimni. A ne možeš ti to raditi, a ja da budem cijelo vrijeme isključen iz cijelog postupka, 4 godine predstavljam tu stranku i ja sam i osnovao tu stranku, odnosno obnovio tu stranku 1990. godine. Prema tome, postao si obična agentura HDZ-a, stidi se i ti i oni koji su s tobom to radili, a neka se stidi ovaj ministar Malčić, a ne da se ponosi i da mu se staje program. Ali su podržali principe demokracije jer znaju, pustići jedanput protom pseudos, lažnu pretpostavku na temelju kojoj si ti proglašen, ovlašteni predstavnik stranke, dogodit će sutra to i liberalima i Hrvatskoj narodnoj stranci. Oprostite, gospodine, oprostite, molim vas, je znate gdje je HNS? Ne, ne, bio sam tamo, to je HSLS tamo. Ne, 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 ono je HSP od dio groblja. Je znate kog da pitam onda? Grobara, kak se zove Grobar? Kako? HDZ, dobro. Je gdje on, tamo? Ok, puno hvala. Doviđenja, lijep pozdrav.